A u studiju Novog dana o izboru novog glavnog državnog odvjetnika, najavljenom štrajku sudaca, ali i današnjim promjenama, izmjenama kaznenog zakona i uvođenjem takozvanog Lex AP-a, razgovaramo sa poznatim odvjetnikom Veljkom Miljevićem. Dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan. Što se može zaključiti iz ovog nastupa i saslušanja kandidata za mjesto glavnog državnog odvjetnika? Pa teško da se može nešto zaključiti, jer ovo su izabrani dijelovi onoga što su oni jučer odgovarali na pitanja. Mene bi kao pravnika, kao čovjeka koji od 76. godine sam pratio sve mjene u radu državnog odvjetništva, koje se tada zvalo tužilaštvo pa tužiteljstvo, i znam sve osobe, čelne osobe od 75. 76. godine na vrhu tog državnog odvjetništva, zanimalo što ti kandidati misle o, je li ovo ustrojstvo državnog odvjetništva dobro ili nije. Da li u tom ustrojstvu treba nešto mijenjati? Očito USKOK zakazuje sa pripremama rasprava, a rasprave su centralni stadij kaznenog postupka. U anglosaksonskom pravu sve ovo prije rasprave se i ne priznaje za kazneni postupak. To je priprema kaznenog postupka, je li, koji se odvija na raspravi. Nešto, ja nisam čuo ništa o tome što bi i kako bi trebalo djelovati. Ja iz ovih izabranih dijelova koje sam gledao juče poslije podne, sinoć i evo tu kod vas i dok sam čekao i sada, ne vidim da je o tome bilo i pitanja, niti sam vidio odgovor. Idemo onda ovako, kolika je zapravo stvarna uloga i moć glavnog državnog odvjetnika? Po onome što je zamišljeno, ta uloga i ajmo reći uvjetno moć je velika. Državno odvjetništvo Republike Hrvatske u bilo kojoj numeraciji, u bilo kojem tekstu, ovdje je član 124, bio prvo 121 pa 121a, državno odvjetništvo ima trostruku zadaću. Ne zna se koja je važnija. Prva je progon kaznenih djela, drugo zaštita imovine Republike Hrvatske i treće briga za podnošenje sredstava za očuvanje pravde, pravičnosti u pravnom sustavu. Ali na tom je sad manji naglasak. Naglasak je na definiciji koja je čvrsta, da je državno odvjetništvo samostalno i neovisno pravosudno tijelo. Tu je ključ stvari. Samostalno i neovisno pravosudno tijelo. Mi smo sad čuli da je tu trajalo pred saborskim odborom za pravosuđe ta rasprava, ta diskusija, razgovor s kandidatima, nekih skoro 8 sati. Ajmo, 4 kandidata, 2 sata. Što se vremena tiče, sasvim dovoljno. Ako su postavljena prava pitanja, meni se čini da nisu. Kad nemaš pravih pitanja, nemaš ni pravih odgovora. Mene, kao pravnika, koji sam bio dugi niz godina zaljubljenik u pravo, od studija pa do nedavno, zanima mišljenje saborskog odbora. Taj saborski odbor nije jednostranačko tijelo. Dapače, u Saboru uvijek se odbori sačinjavaju na način da ovi najvažniji odbori, u pravilu je predsjednik takvog saborskog odbora iz oporbe, iz opozicije. Ali, i sad bi oni... Ali većinu tim odborima imaju parlamentarna većina. A imaju, ali nije tu. Sad ćemo mi doći na kvaku. Prema tome, mene zanima šta su oni napisali ili su zaista rekli tu jednu rečenicu da sva 4 kandidata su podesna, da valjda udovoljavaju zakonskim uvjetima za imenovanje na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Ako je to stav saborskog odbora, za mene to nije zadovoljavajuće. Za mene je to nakarada od prava. Pogotovo što sada iz tog saborskog odbora za pravosuđe, pa u Americi odbori kongresa imaju najveći utjecaj na formiranje i javnog mnijenja, ali i na izbor. Želite reći da jučerašnja rasprava zapravo nema apsolutno nikakav utjecaj ni značaj na izbor glavnog državnog odvjetnika? Prvo, Državno odvjetničko vijeće koje ima po Ustavu i po zakonu strahovito veliki značaj je ovdje svedena na ulogu poštanskog ureda. Da se vidi da li su u zakonskom roku prispjele, je li te ponude, ti molbe za to, i oni
oni prosljeđuju bez jedne riječi komentara, a Državno odvjetničko vijeće koje mora u svom sastavu, osim vanjskih članova koji isto reprezentiraju neke važne institucije, pravni fakultet i ovo ono, jel? Oni moraju biti sačinjeni, Državno odvjetničko mora vijeće biti sačinjeno pretežnog dijela, od većinskog dijela zamjenika državnih odvjetnika. Dakle, onih koji najbolje poznaju strukturu i funkcioniranje tog neovisnog i samostalnog pravosudnog tijela. Od njih ni riječi. Dođe vladi, vlada daje saborskom odboru. I sada, u petak je objavljena odluka od pred 7 dana. Znači, u petak je objavljena odluka o osnivanju povjerenstva za utvrđivanje prijedloga kandidata za glavnog državnog odvjetnika Republike Hrvatske. Evo, kod vas u prilogu stoji 8 kandidata, predsjednik vlade i 7 ministara. Prvih 5 su predsjednik i podpredsjednici vlade. Nema potrebe reći, nema, mislim, koristi jer se vidi, zna se. Svih 5 tih su članovi HDZ-a. Čini mi se da jedna jedina osoba, ujedno potpredsjednica vlade, ali od koalicijonog partnera, nije HDZ-ovka, ali čvrsti koalicijski partner HDZ-a. Svi drugi, a ja mislim da o tom pitanju izbora glavnog državnog odvjetnika, zapravo najvažniju stvar, kad bi se htjelo ići u ostvarivanju ustavne definicije, ima ministar pravosuđa, on je tu predzadnji. Ja za ove neke tu ne vidim kakva oni uopće saznanja imaju o pravosuđu, o državnom odvjetništvu, o ustroju i funkcioniranju državnog odvjetništva. Pa neka onda glavni odbor HDZ-a dade svoje mišljenje, jer tako i tako ovi su tu došli u vladu i poslali potpredsjednici vlade zato što je bila to odluka glavnog stranačkog tijela, znači glavnog odbora HDZ-a. Da li takav, i znači ovo saborsko mišljenje, saborskog odbora, ne znači ništa u ostvarenju samostalnosti i neovisnosti pravosudnog tijela koje je državno odvjetništvo, jer će prijedlog dati ovo povjerenstvo koje nije vezano, zato me živo zanima jesu li ti iz saborskog odbora. A ja vjerujem da zanima i one ljude, građane Hrvatske, koji su te ljude birali u Sabor, koji su postali zastupnici, ne samo u HDZ-u, nego pogotovo ovi drugi me zanimaju, koji su došli u Sabor i onda dođu na sjednicu jednog od 2 ili 3 najvažnija saborska odbora. To je sigurno jedan od 3 najvažnija saborska odbora, za mene konkretno najvažniji. I u ovom slučaju najvažniji. I onda ili postave kriva pitanja ili ne postave nikakvo pitanje. Kad govorimo... Dakle, ustavna uloga je strahovito važna. To se vidi i po mjestu u Ustavu gdje to zaista slijedi nakon djelatnosti djelokruga vlasti Sabora, vlade, predsjednika Republike, 4. je državno odvjetništvo. Dakle, strahovito važna uloga, a čini mi se da ovakav način postupanja ne može ostvariti ono što Ustav traži, a to je da je državno odvjetništvo samostalno i neovisno. Ovakav sastav jedinog tijela koje će na koncu formirati prijedlog prema Saboru ne jamči provođenje tog ustavnog, a nama se na jednom jako žuri. Ja ne znam, pa u svibnju on treba biti imenovan, taj novi. Pa ja neću govoriti o kandidatima. Njih očito prave stvari nisu ni pitali. Pa ovi nisu ni mogli reći bilo šta. Što bi onda po vama bilo pravo, ključno i temeljno pitanje? Ponavljam, već sam ga rekao pred 5 minuta. Da li treba mijenjati nešto u ustrojstvu državnog odvjetništva ili ne? Da li su ostvarene pretpostavke da se ove sadašnje dužnosti državnog odvjetništva odvijaju? Jer ja sam tek u zadnjih 1-2 mjeseca, ja to osjećam, na sjednicama Visokog kaznenog suda, gdje se Turudić nalazi zadnjih 2-3 godine, pa ja vjerujem da bi on to rekao. Naime, jedno mi je rekao predno 2 mjeseca, da državno odvjetništvo ni na njihove, na sjednice Visokog kaznenog suda, koji je u 70% zamijenio
do tadašnje nadležnosti Vrhovnog suda. Vrhovnom sudu su ostale, možda i s pravom, izvanredna pravna sredstva koja onda oni mogu u svom uobičajenom ritmu rješavati. Ali državni odvjetnici ne dolaze na Vrhovni sud, nisu dolazili na vrh. Sad ne dolaze na VKS, ne dolaze na drugostupanjske sjednice protiv prvostupanjskih presuda općinskih tijela, dakle drugostupanjske sjednice županijske. Meni kao odvjetniku, branitelju je to odlično. Dva vrlo kratka pitanja. Znači da ne funkcionira. Vrlo kratka dva pitanja, da ih povežemo sa realnošću ovdje što živimo. Okay. Jučer imamo masovna uhićenja i istragu, 40 ljudi, a radi se o kaznenim djelima vezanim uz izdavanje lažnih lovačkih dozvola, materijalnoj šteti koja je naravno uvijek pitanje kazne i kažnjavanja, a to je primanje mita, ma bez obzira kolika ta vrijednost bila, ali u ovom slučaju ta je vrijednost procjenjuje se 200 eura. Postoji li razumno objašnjenje zašto državno odvjetništvo ne može ili ne uspijeva napraviti dobar koncept istraga, brzih, relevantnih, jasnih u slučaju najvećih kaznenih djela, a bavi se slučajevima uhićenja 40 ljudi koji su se bavili ili izdavali lažne lovačke dozvole? Da, to smo gledali sinoć i kasno poslijepodne. Stalno je za to, jel? Ma koje istrage? Za takva kaznena djela su potrebne istrage. Pa istrage su potrebne za ozbiljna kaznena djela. Ovo, to je formalno nadležnost USKOK-a. Da li je to ikad trebala biti nadležnost USKOK-a? To je pitanje. Jer USKOK je najvažniji dio DORH-a, državnog odvjetništva, koji je bio predviđen za najteže oblike kaznenih djela, to je za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta. U rimskom procesnom pravu, ja još uvijek funkcioniram na rimskom pravu, mogu vam reći da ima odgovor za sva pitanja za koja mi nemamo odgovore. Vam je bilo načelo de minimis non curat pretor. O sitnicama sudac ne mari, niti smije mariti, jer sudac je predviđen da raspravlja nešto što je ozbiljno. I sad ove predmeti, 41 čovjek uhapšen. Pa možemo mi igrati seosku nogometnu utakmicu ko što se ja igrao cijelo djetinjstvo i početak mladosti. I tu uvijek dođe do toga da neko nešto viče, a ovi vatreni kao što sam ja bio, možda se i posvađaju i potuku i možeš pohapsiti 15 ljudi. Je li to nacionalni problem? Da li je to problem ove države? Onda drugo pitanje koje je isto tako vezano uz današnju raspravu promjena kaznenog zakona. Zanimljivo, jedan od kandidata za kojeg se smatra da je zapravo kandidat u sjeni i da ima velike šanse, a to je čovjek iz sustava, Emilio Kalabrić. Znam ga. Odgovara na pitanja, a to je možda vrlo zanimljiv detalj, da smatra da je dijelom prijedlog kaznenog zakona o odavanju detalja iz istrage zapravo neprovediv. Kakva je onda tu pozicija glavnog državnog odvjetnika? Smije li ono takvim stvarima koji su zakonska rješenja i prijedlozi imati jasan stav i uz to tvrdi u krivu su svi oni ako misle da sam ja netko koga se može kontrolirati ili na koga se može vršiti politički pritisak. Gledajte, ja nerado u javnim nastupima upotrebljavam teške riječi i to se nastojim i kod vas uvijek suzdržati. Ali u nedjelju smo, kolega Branko Šerić, dugogodišnji sudac i dugogodišnji odvjetnik, bili gosti kod jednog vrhunskog televizijskog novinara koji zna postavljati prava pitanja. I kad je bilo ovo pitanje, ja sam smišljao jedan kulturni odgovor na to, ali kako sam previše pričao na pitanje prije toga, onda je taj novinar Petar Vlahov rekao: gospodine Šerić, dajte vi ovo. I Branko, koji je isto prešao 70 i nešto godina kao i ja, pa si misli, pa on je već svoje dao, je rekao: to je glupost. I on je rekao mirno glupost i nije stao na tome, nego je počeo obrazlagati, pa će to biti najkraći odgovor ovdje, a ja sam spreman odmah za dalje. Pa veli, ja kad sam bio sudac, o tom je postojala neka regulativa. Pa su se te regulative, pa ja tvrdim da mi takvo djelo imamo. Jel? I to ga imamo. Zašto ga imamo? Zato što je 2007. godine počeo pregovarački proces za ulazak u Europsku uniju.
2008. radimo taj ZKP koji je izgledao odličan. Pa je, ali onda odmah stvaramo novi kazni. Koji su motivi danas rasprave i uvođenja ovog ljude tamo. Ima to jedan mali pozitivni nekakvi naboj u tome. Naravno da ni naš prosvjećeni monarh ne ide u to da kaže sad ćemo mi goniti novinare. Tu se ja pogrešio i nasjeo i u 10. mjesecu rekao novinarima nemojte se bojati, pa vi niste predviđeni kao počinitelji ovog djela. U službenom obrazloženju zakona piše počinitelji ovog djela ne mogu biti novinari. Ali, to tak piše, većina ljudi ne čita službene obrazložene prijedloge ili zakona. I onda, vi to pošaljete poruku da će se goniti oni od kojih je to procurilo, a koji zaista ne bi smjeli davati te podatke. Jel? No međutim šta je? Pa mi smo 2010. i 11. kad smo imali stupanje na snagu i pisanje ovog kaznenog zakona iz 11. koji je morao stupiti na snagu 1. siječnja 2013. jer smo 1. srpnja ušli u Europsku uniju. I tamo vam je bilo nekih procesa iz kojih su curili podaci. I zna se novinska kuća koja je pretežan dio građana zahvalan da to objavljuje jer onda čuju šta sve ima. Jel? I tu je krenulo protiv novinara. I oni su svi pozvani bili u Gajevu. I svi su dali iskaz, no međutim svi su se pozvali na pravo šutnje. I to je leglo dolje, a ja sam tada rekao, novinari zaista mogu, jer su se 2004. godine u Zakonu o medijima, a to je jedan od rijetkih zakona koji se nije previše mijenjao i sada je u izvornom tekstu još uvijek na snazi. Zakon o medijima, pisala ga ekipa Tončija Vujića, on je osobno u tome sudjelovao, koji je pametan čovjek pa zna napraviti zakon. I tu je u članku 29. bila istaknuta i data odredba o samostalnosti novinarskog rada. Da nema se tu šta propitkivati za izvor informacija. Poslije to glasilo, to doktoriralo na tome, pa su uvijek iz visoko obaviještenog izvora, iz dobro obaviještenih izvora, s čim se ja ne slažem, ali se slažem sa odredbom koja je omogućila novinarima zaštitu već po zakonu o medijima iz 2004. Hvala vam i za kraj. Kako će izgledati sustav u pravosuđu ako u ponedjeljak zaista krenu primjenjivati suci mjere koje su donijeli o tome da dakle neće rješavati slučajeve iz prvog i drugog stupnja, osim ako je riječ o slučajevima zbog kojih bi mogla nastati nenadoknadiva šteta, o tome će odlučivati sami suci. Kako će to izgledati idući tjedan? Gledajte, izgledat će onako kao što je izgledalo već u 5. i 6. mjesecu prošle godine. Ja sam tu direktno tangiran jer sam građanin. Ja sam zastupnik građana, dakle prijatelj naroda, što bi se reklo. Ja zastupam. Ja ne znam da li će moj ured idući tjedan raditi ili neće. Imam prilično jak ured. Mi imamo program stalno i svaki subote za cijeli tjedan unapred, a imam po 2-3 mjeseca unapred, ali već poluoperativni plan se subotom radi. Ja u subotu sigurno neću znat da li će se odvijati rasprava ili neće. Po onome što je evo predstavnik sudačke udruge za medije Marijan Bitanga rekao, izgleda da ni prvostupanjski ni drugostupanjski predmeti neće se održavati u koliko ne postoji opasnost. Kako će se to tehnički dogoditi? Što će onda suci napraviti? Naprosto obavijestiti odvjetnike stranke da neće biti održane sve upravo ročišta? To. Kako će ali to bi u načelu moralo značiti da bi mi sutra, to je preduvjet nekakve elementarne urednosti funkcioniranja pravosuđa, da bi mi sutra negdje do 14 sati, ja ne tražim u 8 ujutro da budu, ali sutra u 14 sati morali biti obavješteni šta će biti u ponedjeljak. A u ponedjeljak ujutro bi trebali biti obavješteni šta će biti za cijeli tjedan. Od koga očekujete to objašnjenje? Pa gledajte, konkretni suci su nešto malo boljoj situaciji od nas koji smo stranke. Naime, mi zastupamo stranke, s druge strane je neko drugi, ali u načelu kod mog posla državno odvjetništvo. Sudac isto mora znati
u neko razumno vrijeme prije održavanja rasprava. Da li će se rasprava održati ili ne? Ako njemu sudačke udruge danas kažu ništa nije bilo poslije s vladom, jer svi smo čekali, to je taj jučerašnji dan. I nakon toga imamo priopćenje službeno sudačke udruge da se rasprave od 22. siječnja neće idućih 10 dana odvijati. I za kraj, ako se u ovih 10 dana ne održe rasprave, kolika će to biti šteta ili problem u pravosuđu i što bi se dogodilo da se takav vrsta prosvjeda, mjera, štrajka nastavi i dalje? To je bila tragedija. Pa tragedija je bilo već i ovo što je u 5. i u 6. mjesecu bilo. Ali kad su ti službenici i namještenici opravdano krenuli, koliko mi se čini i vlada je rekla da su oni to opravdano odlučili. Dakle, oni koriste ultima ratio, krajnje sredstvo da se održe. I evo, do pred 10-ak dana je to funkcioniralo. Pa su oni prvi krenuli, pa smo imali dvije odluke vlade. Osjećali su i sada te posljedice tog štrajka iz 5. i 6. Ali lako za mene. Svaki odvjetnik radi profitabilno ovoliko ili onoliko i neće umret od gladi ako se mjesec, dva neće raditi, kao što je to bilo u 5. 6. mjesecu. Ali mlada odvjetnička društva, mladi kolega, mnogi su teško preživjeli to. Nije naglasak na nama. Mi smo servis građanima po članku 26 Ustava Republike Hrvatske za pružanje pravne pomoći. Ali država mora osigurati pravnu pomoć građanima. Država mora, pa tak piše u članku 29 Ustava koji je svetinja. U Europskoj konvenciji koja nije napisana 97. nego smo je mi tada ratificirali kao Hrvatska, koja je napisana 50. u članku 6, pogotovo stavak 3 Europske konvencije o zaštiti ljudskih prava, lijepo piše da država mora osigurati urednu zaštitu prava znači? Građana. Na koji bi način to država mogla ako svi su... Pa kroz pravosudni aparat. Pa država mora osigurati da ovi imaju materijalnu osnovu za rad i da moraju raditi. Jako je opasno reći mi nećemo raditi. Znači li to da ministarstvo naprosto treba pregovarati i prihvatiti ove... Pa naravno da da, ali mi se čini da su to trebali nastaviti nakon 7. mjeseca, jer koliko vidim iz Kontrecovog ovoga i od Marijana Bitange, ta obećanja nisu bila ispunjena. Tako je, njima je obećano, oni nisu htjeli šiljiti, fino su se povukli su se i namještenici koji su nešto dobili i oni su odlučili ne raditi državi, građanima ove države štetu. Građani imaju na pravnu zaštitu. To je elementarno pravo svakog građana. Gospodine Miljeviću, hvala vam na razgovoru. Hvala vama.